Pozdrav, ja sam Zdenka, dobrodošli na moj kanal. Danas berem bazgu za sirup od bazge. Bazgu treba brati po lijepom i sunčanom vremenu. Ja sam izašla van dok je bio još lijep i sunčan dan, međutim malo čas su se navukli oblaci, ali nema veze. Što je važno prilikom branja? Važno je, osim da je cvijet rastao, i da na njemu nema uši. Uši su nažalost vrlo česte, tako da ću ja prije branja ovako pogledam ispod i ako nema otrgnem. Ako na jednom cvijetu nađete uši, to ne znači da je cijeli grm ušljiv. Pogledajte, nerijetko je nekoliko cvjetova ušljivo, a svi ostali su itekako iskoristivi, tako da nemojte odmah otpisati cijeli grm. Sirup pripremam po sljedećem receptu. Na litru vode stavljam kilogram šećera, 15 cvjetova bazge i do 10 grama limunske kiseline. Još ću dodatno dodati i limun narezan na kriške. Vodu prije stavljanja cvjetova obavezno prokuham i pustim da se ohladi. Taj dio sam već napravila i sad slijedi faza stavljanja cvjetova u vodu. Ovdje imam 60 cvjetova bazge, zato što sam pripremila 4 litre vode. Kad kažem 60 cvjetova, mislim na cvjetove veličine otprilike ovoga, ili dobro, možda malo manje. Ako su cvjetovi manji, a uvijek ih ima nešto manjih, onda ubrojite 2 ili čak i 3 pod 1. Nije problem ako je cvjetova više. Naime, što je više cvjetova, bit će jača aroma bazge. Neki recepti preporučuju stavljanje 10 cvjetova na litru vode. Ja sam to probala jednom i meni nije bilo dovoljno arome bazge u tome, zato stavljam 15. Tako da kažem, ne možete pogriješiti da stavite 20 po litri. Ništa neće biti loše, samo će se jače osjetiti bazga. Ovaj cvijet ovakav se može staviti u vodu, međutim bit će previše peteljki, ja to volim izbjeći. S druge strane, još jednom volim svaki cvijet pregledati da na njemu nema neki suhi list, neka bubica, zna često biti kakav pužić. Stoga ću svaki ovako uzeti, pogledati i ovako prerezati, odrezati znači cvjetove u drugu i ostaće mi ova peteljka stapka koju ću baciti. Pripremila sam sve cvjetove i sada ću ih staviti u vodu. Ovo je količina cvjetova koju sam dobila od 60, odnosno ovo je količina od 60 cvjetova. Dakle, sada ću ih ovako staviti unutra. Sada ću to potopiti. I dodat ću kriške limuna. Ja volim staviti za početak 1 limun po litri vode, a onda nakon što se cvjetovi namoču 24 sata, prilikom dodavanja limunske kiseline još dodajem i limuna po potrebi za okus. Evo, tako to izgleda. Malo ću ovako još sa kuhačom potisnuti, malo još promiješati i smjesa je spremna za neko hladno i tamno mjesto. Kod mene je to hladno i tamno mjesto frižider. Cvjetovi su se namakali više od 24 sata i sad je vrijeme da ih procjedim. S obzirom da nemam drugu veliku posudu u koju bih procijedila, onda imam dvije ovako, ova jedna u nju stane 3 litre i još sam pripremila jednu drugu u koju ću preliti. Kasnije ću to sve vratiti u ovu veliku posudu i tu dodati šećer. Bazgu je naime potrebno procijediti najmanje 2 puta. Pravilno se cijedi kroz gazu, zato da se što više sitnih stvari eliminira i da sve bude potpuno čist. Ja ću prvi put znači procijediti samo kroz ovo sito, da ove što krupnije ostavim, jer inače bi mi se puno ovih peteljki
zapelo u gazu, nije potrebno, dakle samo ću drugi put kroz gazu. Ovo što, znači ove cvjetove, peteljke i limun, neću samo ovako baciti, u njima još uvijek ima jako puno soka i njih ću zgnječiti. Znači jako čvrsto izgnječite da što više soka izađe i onda ih tek možete baciti. Nakon što sam procijedila prvi put, sad ću procijediti drugi put, ovaj put kroz gazu. Gazu sam 2 put presavinula. Inače, ako prvi put radite sirup, to je gaza koju kupujete u apoteci, gaza od 1 puta 1. Prodavačice obično znaju, samo im recite da trebate gazu za sirup od bazge. Ljevat ću pažljivo i grubo. Boja je prekrasna. I sad ovako primite rubove, ove ovdje, i podignite i još ovaj tu dio ovako da iscijedite sve do kraja. I sada je moj sirup spreman za dodavanje šećera. Provjerit ću još jednom da nije negdje nešto promaklo. Evo je jedna doista, jedan ovaj bio pup. Promiješati. Ako je potrebno, ako primijetite da vam je iz nekog razloga svejedno prošao još koji cvjetić, pup ili tako nešto, procijedite još jednom, nema nikakve štete od toga da procijedite 2 puta. Evo ja vidim samo ovako doslovce ovo i evo još nešto, ali to je to. I sad slijedi dodavanje šećera. Na kilogram, odnosno na litru sirupa dodajem kilogram šećera i 10 dekagrama limunske kiseline. Ja volim malo kiselkastiji sirup i zato dodajem 10 grama. Predlažem vam da vi za početak dodate 5 grama, a onda ćete dodati više ako vam neće odgovarati okus. Odnosno ako će vam biti preslatko i želite još više. Isto tako okus možete doraditi i sokom od limuna. Ja sok od limuna dodajem na kraju kad se šećer skroz rastopi prije spremanja u boce. Dodat ću i limunsku kiselinu. Znam već da mi je ovdje ostalo 60 grama od prije, a treba mi 40, tako da ću ja odokativno, a vi dodajte, vi izmjerite za početak i onako ću dorađivati okus kasnije, tako da nije problem ako sam dodala koji gram manje. Nisam sigurno dodala previše, to znam zato što volim, kažem, kiselkasti ima okus. Koliko dugo treba miješati da se šećer rastopi? Ako imate dovoljno vremena da miješate stalno, bez prestanka sad, onda 20 do 30 minuta i šećer će se u cijelosti otopiti. Nakon što se sav šećer rastopio, a sok sam još probala, dodala malo limunske kiseline i limuna jer sam htjela malo više kiselkast, da bude malo više kiselkast. U međuvremenu sam oprala 6 boca s obzirom da ću imati gotovo 6 litara sirupa. Boce sam oprala prvo, a zatim sterilizirala na starinski način, a to je da zagrijem pećnicu na 100 stupnjeva i zatim stavim boce da se 5 do 10 minuta steriliziraju. Stavim ih naravno u jednu tepsiju i u tepsiju ulijem malo vode. I one su sad spremne.
U međuvremenu sam ih ostavila da se hlade par minuta jer bi bile prevruće. I jedino što mi sad preostaje je još da ulijem sirup u boce, zatvorim boce i sirup je spreman za upotrebu. Čepove sam isto tako sterilizirala u pećnici. Sad ću zatvoriti i još dodatno nalijepiti naljepnicu i to je to. Prva boca je gotova. I ovo je konačni rezultat od sve one količine. Dobila sam punih 6 boca od litre sirupa i još je malo ostalo. To da se sad nakon napornog dana zasladim s sirupom od bazge. Ako vam se svidio moj video i detaljne upute o tome kako pripremam sirup od bazge, pretplatite se na moj kanal